Povodom 18. obljetnice smrti sluge Božjega Franje Kuharića služena je sveta misa koju je predstavio njegov nasljednik kardinal Josip Bozanić u koncelebraciji pomoćnih biskupa te velikog broja svećenika. U svojoj homiliji istaknuo je kako slobodno možemo reći da je blagopokojni kardinal Kuharić, živeći s nama na zemlji, nastojeći da se svaki čovjek otvori Božjem pogledu i milosti njegove slave. Neprijatelji su budno pazili na svaku njegovu riječ i kad su ocijenili potrebnim i za sebe opasnim, zbog nje su ga napadali. To, nažalost, nije bio slučaj samo u doba komunističkog režima, nego i u demokraciji, sve do njegove smrti. On se, poučen primjerom blaženog Alojzija Stepinca, pouzdao u Gospodina. Riječi kardinala Franje ni danas nemaju ništa manju težinu, pa od nositelja idololatrije ljudske slave nisu prihvaćeni. No, na nama je snagom Kristova duha ići istim putem, unoseći Boži pogled u svoj život i u sav svijet. U poslanici koju je sluga Božji Franjo Kuharić uputio mladima na početku korizme prije 35 godina, do izražaja dolaze upozorenja na posljedice odbacivanja moralnih načela. Strogo se usprotivio pobačaju ističući kako je taj čin stvarnosti koja ranjava te udaljuje ljude od ljepote i sreće. Kada se danas govori i piše o kardinalu, obično se pristupa selektivno, prešućujući zastupanje tih načela kao i polazišta koja on vidi kao nužna za dobrobit čovjeka. Kardinal stoga u vedrini vjere poručuje mladima: graditi brak na čistoći mladenačke dobi znači graditi na čvrstom temelju. Čista mladost daje jamstvo za vjernost, za neopozivu ljubav i za poštovanje dostojanstva bračnog druga. Kardinal Kuharić nije zanemario ni vjerničku nedosljednost, sablazni u crkvi, pri čemu mlade moli da se ne sablažnjavaju zbog svoje braće griješnika, nego da se raduju zbog tolike braće i sestara koji sjaje pravednošću života. Kardinal Franjo Kuharić vodio je crkvu u Hrvata u teškim godinama komunističkog režima, ali i tijekom osamostaljenja naše domovine, krvavog domovinskog rata te međunarodnog priznanja. Zbog svoje blagosti, topline i spontanosti bio je omiljen međunarodom kako u zemlji, tako i u našoj dijaspori koju je često obilazio. Svi koji se sjećamo svjedočanstva života, lika, sluge Božjega kardinala Franje Kuharića, zagrebačkog nadbiskupa, znademo zašto ga nazivamo čovjekom vjere, ljubavi, čovjekom velikog svjedočenja evanđelja, čovjekoljublja, čovjekom koji je znao pokazati s svojim životom, primjerom, blizinu malome čovjeku, čovjeku koji je konkretno živi svoje potrebe. Ja sam već evo imao tu milost Božju da sam tri puta radio njegov kip, jedan u 2008. godine u Hrvatskom saboru na glavnom ulazu, onda jednu cijelu figuru u Petrinji pored crkve Svetoga Lovre i sad prije par mjeseci u Pribiću u njegovom rodnom mjestu isto cijeli jedan kip. I posebno mi je drag kardinal, prati me u mojim molitvama, ja mu se često utječem za zagovor. Kardinal Kuharić je odigrao jednu jako bitnu ulogu i bio u to jedno doba koje nije bilo lako za Republiku Hrvatsku i borio se strane crkve, ajmo reći kao i naš dobro poznati kardinal Stepinac. Ne? Jedan i drugi su djelovali u tom jednom režimu koji nije bio dobar za nas i borili su se s te strane. Evo, meni je žao što, nažalost, nisam ja mogao živjeti u njegovo doba i što nisam ga osobno upoznao, ali evo, zato imamo povijest,
lijepa djela uvijek ostaju u povijesti, to se očituje i na njemu i nadamo se da će evo jednog dana da ćemo imati novog hrvatskog sveca. Za svoga života kardinalu Kuhariću ostvarile su se tri velike želje: samostalna i neovisna Hrvatska, proglašenje Alojzija Stepinca blaženim, te posjet njegova prijatelja pape Ivana Pavla II. Hrvatskoj. Iako je od njegove smrti prošlo 18 godina, vjernici iz dana u dan pristižu na njegov grob koji se nalazi pored groba blaženog Alojzija Stepinca te mole za njegov zagovor na nebu. Vjerujemo kako će ga crkva uskoro pribrojiti među svoje blaženike. Na nama je da slijedimo njegov životni primjer apsolutnog predanja i ljubavi prema Bogu. Mogu se srušiti zgrade. Mogu se srušiti crkve. Ali mi ne smijemo dopustiti da nam razore dušu.